Poštovani gledatelji, ministar obrane Bosne i Hercegovine Sifet Pođić sa suradnicima sastao se sa ministrom obrane Republike Italije Lorencom Guerinijem, koji je s izaslanstvom Ministarstva obrane Republike Italije bio u službenom posjetu u Bosni i Hercegovini. Tijekom susreta razgovarano je o suradnji i unapređenju suradnje dvaju ministarstava. Ministar Sifet Pođić i načelnik zajedničkog stožera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, general pukovnik Senad Mašović, sudjelovali su na ceremoniji otvaranja inicijalne planske konferencije za vježbu Defender Europe 23, Branitelj Europe 23, na kojoj su pored predstavnika Bosne i Hercegovine sudjelovali i predstavnici preko 30 partnerskih i savezničkih zemalja. Bili smo i u Mostaru, gdje je u vojarni Stanislav Baja Kraljević obilježena 17. obljetnica osnutka prve pješačke gardijske pukovnije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 30. obljetnice Hrvatskog vijeća obrane. U Mostaru smo pratili vježbu Utrka za život, Mostar 2022. u kojoj su sudjelovali i pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. O najavljenim i drugim temama opširnije u nastavku 248. emisije TV serijala Naša snaga. Uspješna suradnja na polju obrane Bosne i Hercegovine i Republike Italije može se proširiti i podići na višu razinu. Jedna je od poruka sa sastanka ministra obrane Bosne i Hercegovine Sifeta Pođića i ministra obrane Republike Italije Lorenca Guerinija. Na sastanku koji je održan u Sarajevu razgovaralo se i o bilateralnoj suradnji dvije zemalja, dosadašnjem doprinosu međunarodnim operacijama potpore miru Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Oružanih snaga Republike Italije, procesu europskih i euroatlantskih integracija u Bosni i Hercegovini i situaciji u Ukrajini. Ta saradnja traje još od 2013. godine kada smo potpisali memorandum o razumijevanju između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Italije i svake godine dakle pravimo tačne događaje kroz bilateralnu suradnju, a ona se odvija kroz vojno-tehničku suradnju, kroz saradnju brigada zračnih snaga, deminiranja i mnogi drugi segmenti. Ja sam iskoristio priliku da se kolegi Lorencu posebno zahvalim za donaciju u visini od 1,5 milijuna eura za naš projekat Perspektiva, gdje smo radili na zbrinjavanju otpuštenih pripadnika Oružanih snaga iz Bosne i Hercegovine, da se zahvalim na školovanju, jer mi imamo školovanje naših oficira u Republici Italiji, i također razgovarali smo o mogućnosti zajedničkog učešća u mirovnim misijama u svijetu, a jedna od aktuelnosti je mirovna misija UN-a u Libanonu, o kojoj smo se skoro sve i dogovorili i sprecizirali. Čekamo samo još odobrenje vrhovne komande, odnosno predsjedništva Bosne i Hercegovine. Moje prisustvo danas ovdje je i znak važnosti koju Italija posvećuje Bosni i Hercegovini. Podrška naravno tvojoj zemlji od strane Italije, dakle želji da se uđe u Europsku uniju, i dakle podrška Italije u tom smislu naravno da nije samo u Quintu, nego i svim ostalim formatima u kojima Italija učestvuje kad su ta pitanja na stolu. Još jednom želim naglasiti da zaista možete računati na podršku Italije kad je u pitanju ovaj posao, kad je u pitanju ovaj proces. Pristupanje dakle zemalja Zapadnog Balkana euroatlantskim integracijama je zaista od ključnog značaja za stabilnost i sigurnost. I u tom smislu zaista ćemo se potruditi maksimalno da pomognemo da se to i realizira. Ministar obrane Bosne i Hercegovine Sifet Pođić i načelnik zajedničkog stožera Oružanih snaga Bosne i Hercegovine sudjelovali su na ceremoniji otvaranja inicijalne planske konferencije za vježbu Defender Europe 23, Branitelj Europe 23, koja je održana u Sarajevu. Vježba Branitelj Europe 23 je godišnja multinacionalna zajednička vježba velikih razmjera pod vodstvom američke vojske,
osmišljena za izgradnju spremnosti i interoperabilnosti između Sjedinjenih Američkih Država, NATO-a i partnerskih zemalja. Današnja konferencija i aktivnosti koje će se odvijati na konferenciji tokom ove sedmice u stvari predstavljaju vrlo jasnu posvećenost kako NATO-a, tako i Sjedinjenih Američkih Država u segmentu jačanja sigurnosti, kako u Evropi, tako i jasne posvećenost prema Bosni i Hercegovini. Veoma bitno je napomenuti da Bosna i Hercegovina je bila domaćin dijela vježbe Immediate Response 21, a kroz ulazak u pripremu, ali naravno što je najbitnije realizaciju vježbe Defender 23, Bosna i Hercegovina i njene oružane snage će vrlo jasno imati niz benefita koji se u stvari podrazumijevaju kroz jačanje stepena interoperabilnosti, jačanje borbenih kapaciteta, sposobnosti i unapređenje naše zajedničke saradnje. Kroz provođenje vježbe Defender 23, oružane snage Bosne i Hercegovine će biti spremnije i kredibilnije za punopravno članstvo Bosne i Hercegovine u NATO savezu. Defender Europe is one of the most powerful demonstrations of unity between partners and allies in Europe. We are proud to see the armed forces of Bosnia and Herzegovina host this week's planning conference, and we look forward to the armed forces of BIH participating in and even hosting parts of the exercises itself in 2023, just as they graciously hosted Defender Europe 21 last year. Exercises like this are an excellent opportunity for the armed forces of Bosnia and Herzegovina's NATO-declared Light Infantry Battalion Group and aviation squadrons to train alongside U.S. forces on interoperability and combat readiness. At this inflection point in European history, NATO has stood united and steadfast in its response. Defender Europe is a testament to this strength and this unity, and this exercise is a critical milestone in retaining interoperability and combat readiness. I would like to thank the armed forces of Bosnia and Herzegovina for supporting this event, and also United States Army Europe and Africa for coordinating the event, which has brought together over 270 personnel, including military planners from 28 countries. Pored predstavnika Bosne i Hercegovine na inicijalnoj planskoj konferenciji za vježbu Branitelj Europe, koja će se održati u ljeto 2023. godine na lokacijama diljem Europe, sudjelovanje su uzeli i predstavnici preko 30 partnerskih i savezničkih zemalja. Povodom 17. obljetnice prve pješačke gardijske pukovnije oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 30. obljetnice ustrojavanja Hrvatskog vijeća obrane u Mostaru je u vojarni Stanislav Baja Kraljević održana centralna vojna svečanost, koju su nazočili zamjenik ministra obrane Bosne i Hercegovine Mijo Krešić, zamjenik načelnika zajedničkog stožera oružanih snaga Bosne i Hercegovine general bojnik Ivica Jerkić, zajedno s generalima oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Svečanosti su nazočili i predsjedatelj Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Čović, vrhbosanski nadbiskup i vojni biskup monsignor Tomo Vukšić, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata, bivši pripadnici HVO-a te drugi gosti i uzvanici. Svečanoj ceremoniji nazočio je i ministar obrane Republike Hrvatske Mario Banožić, koji je prije početka svečanosti imao i službeni susret sa zamjenikom ministra obrane Bosne i Hercegovine Mijom Krešićem. Prisjetili smo se svih aktivnosti i svega toga što je urađeno kroz rat i svega onoga što je Hrvatsko vijeće obrane dalo kao doprinos obrani hrvatskog naroda i uspostavi Bosne i Hercegovine. To je nešto što je nemjerljivo i bez tog doprinosa veliko je pitanje u kom smjeru i kako bi Bosna i Hercegovina danas izgledala. Naravno da danas postoji jako puno prostora za popravljanje stanja unutar Bosne i Hercegovine. Prvo je trebamo se prisjetiti, odnosno promovirati kulturu sjećanja, prisjeti se prije svega ljudi koji su poginuli, koji su dali život za nas i za našu slobodu. Drugo, kazati da je ono što je bila misija Hrvatskog vijeća obrane, da je ispunjena, a to je zaštita i fizičkog, i duhovnog, i drugog identiteta hrvatskih ljudi u Bosni i Hercegovini. I naravno, danas sa prvom pješačkom pukovnijom koja baštini tradiciju Hrvatskog vijeća obrane pokušati one postulate koje je promovirao HVO u Domovinskom ratu, a to je bilo imati viziju, poštivati autoritete, čvrsta vjera s pouzdanjem u krunu oko vrata
i izvrsnost, izvrsnost, samo izvrsnost. Ako ćemo svi mi, bez obzira iz kojeg dijela društva dolazili, primjenjivati te postulate, onda mislim da će i naš narod i naša domovina Bosna i Hercegovina imati prosperitet i budućnost. Vježba Utrka za život Mostar 2022. bila je prilika za provjeru koordinirane akcije nadležnih u slučaju zemljotresa. U vrlo zanimljivoj i dinamičnoj vježbi, u kojoj su pored pripadnika prve bojne 4. pješačke brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, uz helikoptersku potporu sudjelovale vatrogasne postrojbe, policijske snage, pripadnici Gorske službe spašavanja, Crvenog križa, Domova zdravlja Mostar i Stari grad. U ovoj uspješno osmišljenoj i izvedenoj vježbi sudjelovale su i po dva tima Domova zdravlja iz Zagreba i Podgorice. Organizatori i akteri vježbe bili su iznimno zadovoljni načinom i rezultatima vježbe. Posebno htio naglasiti ovdje i važnost oružanih snaga koje su nam se priključile ovdje, jer samo ovakve vježbe, odnosno ne daj Bože u nekakvim stvarnim situacijama, u stvarnim scenarijima, mogu funkcionirati samo na način da svi akteri ove priče stvarno pokažu jednu maksimalnu odgovornost, jednu maksimalnu opremljenost, za što smo mi naravno kao grad zaduženi i tako u tom kontekstu ćemo i stalno i pomagati. Inače, jedna od najvažnijih zadaća oružanih snaga je pomoć civilnim strukturama u slučaju elementarnih nepogoda. Iskustveno od 2005. godine mi smo na različitim realnim situacijama od poplava 2014. snijega ovdje u Mostaru 2012. i više protupožarnih sezona prepoznali izazov, a to je komunikacija i koordinacija između svih sudionika sustava zaštite i spašavanja. Ovakve vježbe jako pomažu da se upoznamo, da razmijenimo informacije, da komuniciramo i koordiniramo. Ono što je jako važno u ovom trenutku, mi oružanim snagama Bosne i Hercegovine uvodimo jednu novu aplikaciju, američku aplikaciju preko Ministarstva sigurnosti, takozvanu NICS, New Generation Incident Command System, koja će u budućnosti značajno unaprijediti sistem komunikacije i koordinacije, jer će omogućiti da svi sudionici zaštite i spašavanja u realnom vremenu i prostoru budu međusobno uvezani i da zajednički djeluju. Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine poziva građanke i građane Bosne i Hercegovine da se prijave na javni oglas koji je Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine objavilo u medijima 25. marta ove godine. Tražimo popunu 500 pozicija u borbenim rodovima i službama. Očekujemo veću konkurenciju u segmentu popune borbenih rodova zato što sve vrste srednje školske spreme dolaze u obzir i za popunu službi specifične škole poput veterinarske, građevinske, tehničke i nekih drugih škola. Dakle, nakon što prođe 30 dana, slijedi faza testiranja naših kandidatkinja i kandidata. Najbolji će biti selektirani i upućeni na obuku. Nakon toga potpisuju profesionalne ugovore i stupaju Oružane snage Bosne i Hercegovine. Ovim putem Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine građankama i građanima čestita na odvažnosti da se prijave i želi sreću prilikom izborne procedure. Pripadnik Oružanih snaga Bosne i Hercegovine ne može postati svatko. Vojnik ne smije odustati. Sve što radi, vojnik mora raditi vojnički, časno, snažno, bez prečaca. Vojska je za vojnika nešto sigurno. Sigurno obrazovanje, napredovanje, karijera, siguran posao. Ali kada je najteže, sigurno se zove vojska. Vojnik ne može postati svatko, ali ovdje smo svi vojnici i znamo šta to znači. Postani pripadnik Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Postani jedan od nas. Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine.
Bosna i Hercegovina bez mina do 2027. godine, a Brčko Dislik do 2024. godine, poruke su koje su se čule na ceremoniji obilježavanja 4. travnja Međunarodnog dana svjesnosti od mina i pomoći u protuminskom djelovanju, koja je u organizaciji BH Maka, UNDP-a, Povjerenstva za deminiranje, Norveške narodne pomoći i vlade Brčko distrikta, upriličena na području Laništa, Brčko distrikt. Tijekom događaja kojemu je nazočila ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine Ankica Gudeljević, kao i predstavnici EUFOR-a i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, istaknuto je da je do sada od mina i minsko-eksplozivnih sredstava očišćeno 3300 četvornih kilometara, a da je preostalo još da se deminira oko 900 četvornih kilometara. Za taj pothvat trebaće i dodatna sredstva. Ono što želim također naglasiti je da ćemo 11. četvrtog, to je znači sljedeći tjedan, održati donatorsku konferenciju u Bosni i Hercegovini na kojoj će se okupiti svi donatori i na kojima će se razgovarati o narednom razdoblju, o mogućnostima prikupljanja, doniranja sredstava i o projektima koji još prethode da se urade u Bosni i Hercegovini. U ovom zahtjevnom, ali i humanom poslu, EUFOR također daje veliki doprinos i ostaje predan misiji praćenja čišćenja minskih polja, što doprinosi sigurnom okruženju. It's an honor to be here today at this International Mine Action or Mine Awareness Day and Day of Remembrance. This day should also remember us, not only of the mine victims who suffered, it should also remember us of the challenge which is still ahead of us. Especially as a EUFOR soldier, I'm proud to be here, and on behalf of the commander of EUFOR, General Veseli, I want to state that one of the EUFOR core tasks deriving from our mandate is to monitor the clearing of minefields here in Bosnia and Herzegovina. The challenge is still huge, and EUFOR stays committed to support the local authorities achieving the deadlines which are set out in certain conventions. EUFOR also supports the local mine action authorities to achieve these goals with its monitoring and cooperation with our partners. This is on the one hand side the local mine action authorities like the Bosnian Mine Action Center, or on the other hand the Bosnian Armed Forces Demining Battalion. EUFOR also delivers through its lot house structure mine risk education to the most vulnerable groups. EUFOR within the EU family acts as a technical advisor to the EU delegation implementing certain mine action projects. Osim toga, EUFOR daje i punu potporu deminerskoj bojni oružanih snaga Bosne i Hercegovine, kao i Europska unija, koja je odobrila 10 milijuna eura oružanim snagama Bosne i Hercegovine za opremanje ove postrojbe. Tako će deminerska bojna dobiti 150 detektora metala i 68 specijalnih vozila, što će doprinijeti njegovoj još većoj učinkovitosti. Kad su pitanje oružane snage, deminerski timovi koji se nalaze u sastavu oružanih snaga, oni aktivno učestvuju u rješavanju ove problematike problema mina u Bosni i Hercegovini i svakako treba istaći da smo najveća organizacija i vjerovatno onaj glavni oslonac realizacije strategije Bosne i Hercegovine i rješavanja problema mina, odnosno dovođenje Bosne i Hercegovine kad neće imati problem sa minama. Nastavljajući praksu permanentne edukacije i tim pružanje šanse pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine za napredovanje u službi, u njenim postrojbama se realiziraju i razni oblici edukacije. Tako je u 5. pješačkoj brigadi organiziran primarni tečaj za razvoj vođa, jedan od karijernih tečajeva. Primarni kurs za razvoj vođa je karijerni kurs koji osposobljava vojnike čina kaplar da preuzmu ulogu komandira, odnosno da promijene kategoriju iz vojnika u podoficira. To je osnovni uslov da bi mogli konkursati za promjenu kategorije.
Polaznici tečaja su pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine s višegodišnjim iskustvom, a tečaj je preduvjet za promicanje za višu razinu edukacije. Kao prvo, prijavio sam kurs da bih se tako mogućnost da apliciram za profesorski kurs u Travniku. Tu je prva mogućnost, znači bez tog kursa ne može se aplicirati na, i ako Bog da ostane Oružanih snaga. Kao podoficir, budući komandir odjeljenja, komandir destine i tako. Pa nadam se da ću proći ove sve faze i da postanem podoficir, jer ja sam pripadnik Oružanih snaga od samih njihovih formiranja. I nadam se, što kažem ponovo, da ću proći u podoficirski čin i da napredim dalje. Na ovaj konkurs prijavila sam se radi napredovanja u karijeri. Od konkursa očekujem da proširim svoje znanje na dogradnju svoju osobnu, a zatim vidjet ćemo konkursi kad budu izlazili prijavljivaca i naravno nastaviti se nadograđivati, iskoristiti sve prilike koje im se pružaju. Polaznici koji uspješno prođu primarni tečaj za razvoj vođa odlaze na dočasničku obuku, nakon koje, ako je uspješno završe, dobijaju čin vodnika i vraćaju se u svoje postrojbe na dužnosti vođe tima ili odjela. Povodom muslimanskog svetog mjeseca Ramazana, mjeseca posta, molitve, mira, ljubavi i praštanja, Zapovjedništvo za potporu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine organiziralo je u vojarni Kozara u Banja Luci tradicionalni iftar za muslimane iz Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, njihove kolege pravoslavce i katolike, kao i brojne uzvanike. Jer Ramazan je mjesec međuljudskog susretanja, a u tradiciji bosanskih muslimana mjesec i zajedničkih iftara. U tom smislu nam je jako važno što smo se okupili večeras u Banja Luci, dakle, i sa različitih strana, iz različitih struktura, iz različitih religijskih zajednica, da zajedno podijelimo obrok, da zajedno objedujemo, da zajedno iftarimo i da razmijenimo mišljenje, da se susretnemo, da razmijenimo neke ideje i kroz to u stvari da budemo bliži jedni drugima, jer blizina jedni drugih otklanja sumnje, rješava nesporazume i time u stvari mi budemo, ako hoćete, i bliži Bogu. Stoga, naravno, Ramazan nas podsjeća na te univerzalne vrijednosti ljudskosti, humanosti i Ramazan nas podsjeća u stvari da je blizina Bogu jedino moguća kroz blizinu čovjeku. Tek nakon dvije godine pauze iz opravdanih razloga vidimo kolika je važnost i značaj ovakvih okupljanja, ovakvih iftara na lokacijama Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Mi po licu pripadnika vidimo i naših gostiju koji su došli da su ozareni i da su jedva čekale da se odazovu na ovaj poziv, da vide svoje prijatelje, sretnu svoje kolege i ostale svoje prijatelje. Kada naučimo o tome šta je to naša vjera, kada poštujemo vjeru drugih, onda će zaista biti mir na zemlji u pravom smislu riječi. A to jeste bukvalno cilj da zaista tu gdje živimo, tu gdje radimo, prije svega i mi pripadnici Oružanih snaga, imamo između svega jedno visoko poštovanje, da imamo mir, imamo saradnju, a da vjera bude taj kohezivni faktor koji će nas na svaki mogući način spajati i doprinijeti da naši zadaci budu na najbolji mogući način ostvareni. Mi katolice se susrećemo sa pravoslavnima i sa muslimanima i tako upoznajemo jedni druge, razvijamo zajedništvo. A iskreno moram priznati evo da mi ovdje imamo dobre međuljudske odnose, imamo razumijevanje,